Sura 45. El Džasije, oni koji kleče. Poglavlje je objavljeno u Meki i sadrži 37 ajeta. Ime je dobilo prema 28. ajetu u kojem se tvrdi da će svi narodi na sudnjem danu klečati. Kritično je prema onima koji se okreću od Božjih objava, poriču proživljenje, ismijavaju istinu i ne cijene bezbrojne Božje blagodati i milost. Užasna presuda ovih poricatelja prikazana je u posljednjem dijelu poglavlja. Sve te teme naglašene su i u sljedećem poglavlju. U ime Boga, milosnika, svemilosnoga. Hamim jest spuštanje knjige od Boga, moćnog i mudroga. Na nebesima i na zemlji i tekako ima znakova za one koji vjeruju. I u vašem stvaranju, kao i onom što je rasijao od životinja, isto tako imaju znakovi za ljude koji čvrsto vjeruju. I u smjeni noći i dana, kao i onom što Bog spušta s neba od opskrbe, pa oživi njime zemlju nakon njezina mrtvila, te smjenjivanju vjetrova također ima znakova za ljude koji razabiru. To su Božji ajeti koje ti prema istini kazujemo, pa u koje će riječi nakon Boga i njegovih ajeta oni vjerovati. Teško svakom ko sklonje laži i griješenju. On čuje Božje riječi koji mu se kazuju, a zatim kao da ih nije ni čuo. Nastavi se važnim praviti i zato mu bolnu patnju navijesti. I kad sazna nešto od naših ajeta, on ih za poruku uzima. To su oni koje sljeduje kazna ponižavajuća. Njih čeka džehennem i neće im ni od kakve koristi biti ono što su stekli, kao ni oni koje su sebi mimo Boga kao zaštitnike uzimali, i njih čeka golema patnja. Ovo je uputa i one koji ajete svog gospodara poriču, bolna kazna i patnja očekuju. Bog je taj koji vam je upokorio more kako bi lađe po njegovoj zapovjedi mogle po njemu ploviti i kako biste njegove blagodati mogli salijetati, te da biste zahvalnost iskazivali. I upokorio vam je ono što je na nebesima, kao i ono što je na zemlji, sve je od njega. Doista u tome ima znakova za ljude koji razmišljaju. Reci vjernicima, neka oproste onima koji ne očekuju dane Božje, jer će on svakoga prema onom što je uradio nagraditi. Ko čini dobro, u svoju ga korist čini, a ko zlo čini, na svoju štetu ga čini, a potom ćete svom gospodaru biti vraćeni. Izraelićanima smo dali i knjigu, i vlast, i vjerovjesništvo, opskrbili smo ih ugođajima i dali im prednost nad ostalim narodima. I jasno smo im stvar predstavili, ali su se oni gložeći se međusobno razišli, i to tek nakon što im je došlo znanje. Doista tvoj gospodar će na kijametskom danu među njima presuditi u onome u vezi s čim su se razišli. Potom smo dali da ti slijediš određeni vjerozakon, pa ga slijedi i nemoj pristajati za prohtjevima onih koji ne znaju. Oni te doista neće moći nimalo od Boga zaštititi, jer su nasilnici jedni drugima prijatelji, a Bog je prijatelj onima koji ga se čuvaju. Ovo što ti objavljujemo putokaz je ljudima, te uputa i milost onima koji čvrsto vjeruju. Ili oni koji čine loša djela misle da ćemo im dati da žive i umru isto kao oni koji vjeruju i čine dobra djela. Loše je to kako oni prosuđuju. Bog je nebesa i zemlju stvorio s pravom i prema istini, ali i zato da svaki čovjek bude isplaćen prema onom kako je zaslužio. I nikome se nepravda
neće nanijeti. Vidiš li onog koji je sebi za božanstvo svoju strast uzeo i kojem je Bog uprkos znanju dao da zaluta, te mu uši i srce zapečatio, a preko očiju mu zastor stavio? Ko će njega uputiti nakon što mu je Bog dao da zaluta? Pa zašto ne uzmete pouku? Oni govore, imamo život samo na ovom svijetu. Umiremo i živimo, jedino nas vrijeme može uništiti. Ali nemaju oni o tome znanja, mogu samo nagađati. I kad im se kazuju naši ajeti, koji jasno stvari razgraničavaju, jedino za što se hvataju jest da kažu: dovedite nam naše pretke ako govorite istinu. Reci, Bog vam daje život, pa vas onda usmrti, a potom će vas na kijametskom danu, u koji nema nikakve sumnje, sabrati. Samo većina ljudi ne zna. Bogu pripada vlast na nebesima i na zemlji, i onog dana kada nastupi određeni čas, stradat će oni koji su laži govorili. I vidjet ćeš sve narode kako kleče na koljenima. Svaki narod bit će pozvan svojoj knjizi. Danas ćete biti isplaćeni za ono što ste radili. Ovo je naša knjiga koja će o vama govoriti prema istini, jer doista mi smo tražili da se zapiše sve što ste radili. Što se tiče onih koji su vjerovali i dobra djela činili, njihov će ih Gospodar u svoju milost uvesti. To je ona očigledna pobjeda. A što se tiče onih koji su poricali, zar vam ne bijahu kazivani moji ajeti, ali ste se vi oholili i bili ljudi zločinci. I kad se govorilo, doista Božje obećanje je istina i u određeni čas ne treba sumnjati. Vi ste govorili, ne znamo mi šta je to određeni čas, to možemo samo nagađati i mi ni u šta nismo uvjereni. I ukazat će im se ružna djela koja su činili, pa će ih snaći ono čemu su se podsmijavali. I reći će se, danas ćemo mi vas zaboraviti, isto kao što ste vi zaboravili da ćete ovaj dan dočekati. Utočište vam je džehennem i nema vam ko pomoći. To vam je zato što ste Božje ajete za porugu uzimali i što vas je obmanuo život dunjalučki. Od danas oni više iz džehennema neće biti izvođeni, niti će moći naklonost izmoliti. Pa neka je hvala Bogu, Gospodaru nebesa i Gospodaru zemlje, Gospodaru svih svjetova. I sav ponos i na nebesima i na zemlji njemu pripada. I on je taj koji je moćan i koji je mudar.